Do svibnja mjeseca, kada Središnje izborno povjerenstvo BiH raspisuje izbore, potrebno je pronaći način kako izmijeniti izborno zakonodavstvo. U suprotnom, država bi mogla biti u ozbiljnim problemima. Visoki predstavnik Međunarodne zajednice BiH Valentin Incko otkrio jučer u Briselu kako je njegov ured predložio strankama u BiH dva rješenja za reformu koja se, naglasio je Incko, mora žurno dogoditi. I to u skladu s presudom Ustavnog suda po tužbi Bože Ljubića, piše Večernji list. I dok se jedni nadaju nametanju rješenja od strane OHR-a, drugi odgovaraju: to nije prihvatljivo. Rješenje za izbornu reformu već ranije su se našla na pregovaračkom stolu. Prvi model, takozvano elektorsko glasanje, odnosi se na formiranje takozvanog super kluba koji bi činili svi izabrani poslanici iz kantona. Prema tom prijedlogu, poslanici svakog naroda i ostali birali bi po 17 delegata iz svog naroda. Po drugom modelu, zadržalo bi se načelo da se iz svakog kantona bira najmanje po jedan predstavnik svakog od triju naroda, ali bi se uveo prag koji bi odredio koliki mora biti postotak birača iz jednog naroda da bi njihov glas birao. Model je u razgovoru za Večernji list potvrdio sam visoki predstavnik Valentin Incko, no u odgovoru iz njegovog ureda danas tek šturo saopćenje u kojem je potvrđeno da su predstavnici Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije angažirani na pronalaženju rješenja. Na sinoćnjem sastanku s neformalnom grupom u Evropskom parlamentu, Incko je potvrdio i kako nametanje rješenja neće biti. U SDP-u podlače kako su navedeni modeli nerealni, jer podrazumijevaju izmjene Ustava, što je u aktualnoj situaciji teško provodivo. No u nametanje rješenja od strane OHR-a ne vjeruju. Ne vjerujem da kod stranaka, prvenstveno nacionalnih stranaka, postoji raspoloženje da se tako nešto riješi. Mislim da su oni htjeli cijelo vrijeme da dobiju samo na vremenu kako bi se loptica prebacila Središnjem izbornom povjerenstvu, koje bi donijelo odluku kako smo već imali priliku vidjeti u javnosti, koja je katastrofalna, koja ide na ruku jedinoj stranci.